Čakovcu atentat na dužnosnicu HDZ-a dok se vozila s djetetom. Novi horor razvijene Evrope. 3 novorođenčeta pronažena u zamrzivaču. Mijanmar. Ciklon ubojica odnio 1000 života. Gledate Dnevnik Nove TV. Večera su s vama Marija Miholjek i Saša Kopljar. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Jedan. Krećem. Prekidamo središnji dnevnik zbog izvanrednih vijesti. U Hrvatskoj su se u posljednjih tjedan dana počele događati zaista nevjerovatne stvari. Sve je to kulminiralo u posljednja 24 sata. O čemu je riječ? Pogledajmo. No, prije nego pogledamo, molimo sve one koji imaju slabo srce da u sljedećim minutama promijene program. Pogledajmo. Nepoznati počinitelj preveo staricu preko ceste. Mladić trijezan dočekao jutro. U vezi 3 godine još nisu spavali skupa. Danas, točno u podne, nepoznati je počinitelj iz još neutvrđenih razloga preveo nemoćnu staricu preko pješačkog prijelaza na križanju Zrinsko-Frankopanske i Kundulićeve ulice. Istraga je u tijeku. Naš dopisnik je na samom mjestu događaja uspio dobiti ekskluzivne izjave nekih očevidaca. I onda je on nju uvatila ispod ruke, ili ona njega uvatila ispod ruke, ili oboje su se uvatili onda ispod ruke. Ne znam ko je koga uvatio. I onda on je nju priko ceste tamo. I onda ne sjećam se šta je bilo dalje. Ne znam. Nemoj me piraj. Imaš duvan? A bila je to jedna obična baba, imala je 3,5 zuba. Ne mogu razumjeti da je išla tu babu spasit. To da je spasija Franku Batelić, moga bi razumjeti, shvatiti, ali babu... Hoće to biti na televiziji? Hoće biti na televiziji to? Da se mogu vidjeti? Adolescent, poznat policiji već otprije, po nedjelima kao što su rastavljanje fizičkih sukoba ili savjesno ponašanje na radnom mjestu, uhvaćen je u subotu u 5 sati ujutro kako potpuno trijezan šeta splitskim ulicama. Da, dobro ste čuli. Alkotest je izmjerio nevjerovatnih 0,0 promila alkohola u njegovoj krvi. Priča se po gradu da mu to nije prvi put. Odmah je priveden na ispitivanje zbog sumnje da je terorist. Naša novinarka pitala je njegove vršnjake što oni misle o tom gnusnom činu. Dragica Upitnik. 1, 2, 3, 4. Dobro večer, dragi gledatelji, hvala Tomislave. Kao što vidite, iza mene se nalazi jedna skupina tinejdžera, sasvim normalna, subota je navečer, opijaju se. Pa evo, pitat ćemo ih što oni misle o nedavnom događaju da je jedan mladić dočekao subotu trijezan. A ne, u kamer, da. Pitat ću vas samo jedno pitanje ako smijem. Jeste li čuli da je jedan mladić dočekao subotu trijezan? Čekaj, crvesti moram popila. Njegeno, imaš vatre. Prošla trojka. Idemo dalje, pitat si, ovo je mladi zaljubljeni par. Šta si bere rekao? Šta si, a prošla je 60. Evo, prostite što vas prekidam. Možete li mi reći, vjerujete li vi da je jedan mladić dočekao subotu trijezan? A mi smo samo prijatelji. Ovdje je strana i priko granja.
Tomislave, kao što vidiš, na Splitskoj Matajušci šok i nevjerica. Ja ne znam što bih više rekla, to bi bilo sve od nas. Bero, aj jednu pismu, Bero! Bero, jedno naš! I believe I can fly! Mladić i djevojka, potpuno zdravi i spolno sposobni, već 3 godine su u vezi, no, vjerovali ili ne, nisu još spavali zajedno. Osramoćeni roditelji već danima ne izlaze iz svojih kuća. Naša ekipa bila ispred mladićeve obiteljske kuće u Velom Varošu. Tomislave, dobro večer, dragi gledatelji. Evo, nalazimo se ispred mladićeve kuće. Kao što vidite, sve je zatvoreno. Pokušat ćemo doći do nekakve izjave. Mirko, dođi, približimo se, vratimo. O, nešto se događa. Ko je tu? Ko je tu? Šime, ulazi! Ko je to? Ko je to? Šta vi hoćete? Šta vi hoćete? Sramota, pred kuću mi dolazite. Sina sam odgajala na cijeli život sa ženskima, ide, a vi tako, nemojte me sramoti još više. Sramota za narod, za familiju. Bižite od naše kuće. Ajde, bižite, glupi novinari, ajde, bižite. Idemo. Evo, kao što vidite, ne možemo doći do nikakve izjave. Uvijek mi izgleda normalno, ne znam šta mu je bilo. Igrali smo skupa i balon i sve, i moja žena, koliko je tija. Ne znam šta bi rekao. Ljudi govore o sramoti obitelji, ali čudan je, malo je čudan tip. Bio je ministrant, bili smo skupa. Ja ne znam šta mu se desilo.